Zdaj viš, ko bo glavce. In nogo sešto, nali? Panja Svakova i tva je da Miroslav i žena mu kolata, ako se čudite. Pa, djado i e tam kozičke. Ale koliko hugro. Pa je našto pred miksu. Преди 6 години беше зелена, но сега е сребърна. Така по-красивочко ми се струва.